Članovi predsjedništva BiH putuju u Brisel gdje će sa predsjednikom Evropske komisije Jean-Claude Junckerom i predstavnicima Evropske pučke stranke razgovarati o izbornom zakonu. Dragan Čović, Bakir Izetbegović i Mladen Ivanić u Briselu će boraviti od 31. januara do 2. februara, a odlaze upravo na poziv Junckera. Odlazak u Briselu slijediće nakon Izetbegovićeve posjete Turskoj, gdje će zajedno sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem razgovarati sa Recepom Tayyipom Erdoganom. Nije poznato da li će članovi predsjedništva BiH i sa predsjednicima Srbije i Turske razgovarati o istoj temi. Još nije poznato hoće li jedna od tema biti izborni zakon, a ranije se praznih ruku iz Turske vratila Kolinda Grabar-Kitarović, koja je dobila odgovor da je to unutrašnje pitanje BiH. Ona je prilikom nedavne posjete Bosni i Hercegovini rekla da je izmjena izbornog zakonodavstva apsolutno neophodna u BiH, ali da Hrvatska ne želi nametati rješenja, već pomoći da se problem riješi. Da i Hrvatska, ali i niz članica međunarodne zajednice koji žele dobro Bosni i Hercegovini drže da je poštivanje odluke Ustavnog suda izmjene izbornog zakonodavstva apsolutno neophodna kako bi se u Bosni i Hercegovini izbjeglo, kao što sam rekla, stanje koje imamo trenutno u Mostaru. Dakle, mi želimo da nakon sljedećih izbora da se formiraju ne samo entitetske nego i državne vlasti, da Bosna i Hercegovina nastavi kročiti putem razvoja. Ali o elementima izbornog zakonodavstva niti ja, niti Republika Hrvatska nikada nismo ulazili, niti smo propisivali. Dakle, mi želimo pomoći da se problemi riješe u Bosni i Hercegovini, a ne nametati rješenja. U međuvremenu i dalje traje prava diplomatska ofanziva za izmjene izbornog zakona. Međunarodna zajednica neće nametati prijedloge izbornog zakonodavstva. Kod izbornog zakona OHR nije vodeći u tom postupku. To je Europska zajednica i to je Amerika. Da. Mi imamo tamo ekspertnu pomoć, mi dajemo, nam pružamo, ali vodeći su tu Europejci i Amerikanci i treba da tamo pitati. Uplitanje OHR-a i nametanje rješenja bio bi krah, poručio iz Republike Srpske. Ne vidim ulogu OHR-a uopšte. Ja vjerujem da su naši partneri Evropska unija i oni kada budu oslobođeni OHR-a će biti puno kredibilniji i bolji partneri, bit će sa njima puno lakše razgovarati, rekla je predsjednica vlade Srpske Željka Cvijanović. U parlamentu BiH trenutno u igri nekoliko prijedloga izmjena izbornog zakona. Šefik Džaferović iz SDA poručuje da izmjene zakona moraju biti usklađene sa ustavima BiH i Federacije i da prijedlog HDZ-a Bosne i Hercegovine neće proći, jer se udaljava od odluke Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu. Lazar Prodanović iz SNSD-a ističe da ukoliko do maja ne bude postignut dogovor, Bosna i Hercegovina, naročito Federacija, se može desiti mostarizacija, ali uvjeren da do toga neće doći. Aleksandra Pandurević iz SDS-a ističe da ne vidi mogućnost da dođe do izmjena u narednih 6 mjeseci. Međutim, sve su prilike da nijedan neće dobiti podršku, a ako se obistine ta predviđanja, BiH bi krajem godine mogla ući u najdublju političku krizu.